Šaljiva priča. Patnje jednog vuka. Ho, ho, ho. Svi ste čuli za vuka groznoga, što učini svaku bajku strašnu. Ali sad, drugčiju priču poslušajte, kako vuk strašni umilan postao. Snijeg je pao, Božić se bliži, a od snijega veća me briga mori. Godine prošle, bez pokojna ostah. Ti vuče, si prostak, plašiš ljude, proganjaš djecu. Ja ti nikad, baš nikad, poklon donijeti neću. Ah, velike muke, ko da će mi poklon zagrijat srce. A kad vidjeh lica sretna, zavis me svlada, tuga prevlada. Godine ove poklon ja želim, nemam više zašto da se veselim. Što li ću sada, jadan sam ja, prijatelja nemam ni jednoga. Tko se tam skriva, crven kapica? Djevojčice, crven kapice, stani malo, rekao bi ti nešto, jako mi je važno. Ah, ne opet, zar uvijek te moram sresti? Bježim, bježim, koliko me noge nose. Stani malo, stani, molim te, dobar bit ću, nauditi ti neću, želio bi da smo prijatelji. Prijatelji, mi, svete, jesi li ikad čuo gluposti veće? Vuče, jesi li se jutro snao ludi gljiva, kad misliš da ću ti povjerovati ovakvoj laži? Moja baka uvijek kaže da vuk dlaku mijenja, ali čut nikad. Odoh, ludi stari vuče. Svi me se plaše, boje, ovo smisla nema. Jadan sam i usamljen, bez ijednog prijatelja. Tužno je biti sam, bez ikoga svoga. Moram naći prijatelja do Božića ovoga. Evo ga strašni vuk o kojem ste mi pričali. Još ga nikad nisam vidio. I ne izgleda mi tako strašno. Šuti mali, nikada ne pocijenjuj vuka. Možda ti ne izgleda strašno, ali jedno je sigurno, prijatelj ti nikada neće biti. Voli on nas, voli, ali pečen je za ručak. Možda upravo traži pečenku za Božić. Bježmo dok nas nije vidio. Evo nove prilike. Pokušat ću se sprijateljiti s kozličima. Kozliči, mili moji, promijenio sam se. Želim vam biti prijatelj. Dosadio mi je ovaj usamljenički život. Prijatelji! Daj uštip njime, čini mi se da sanjam da nam vuk želi biti prijatelj. Joj, ne tako jako ti malo derište. Eto, vidiš da ne sanjaš. Ako ne sanjamo, onda smo u nevolji. Jer nam se vuk približava. Braćo, branimo se pjesmom. Onako kako nas je mama naučila. Drže, brata, drže, sestre, ne bojimo se tada nikoga, čak ni tebe, strašnog vuka, što nam glumiš prijatelja. Ne glumim ja, ne glumim, samo želim prijatelje. Usamljen sam, promijenio sam se, a nitko mi ne vjeruje. Hoću li ikada naći prijatelje? Htio bi nam biti prijatelj, nakon svega ružnoga što si nam učinio, ja ti ne vjerujem. Ni ispričao se nisi, a zbog tebe sam prošli tjedan pao i uzvrijedio svoj repić. I da me mama nije spasila, tko zna što bi mi učinio. Žao mi je, žao mi je. Oprostite mi što sam vas gnjavio. Dobar ću biti, dajte mi priliku novu i pokazat ću vam kakav prijatelj mogu biti. Braćo, pogledajte, stižu praščići! Što se to ovdje događa? Želi nam biti prijatelj. A mi mu ne vjerujemo.
Stvarno čudno, iz koje si bajke vuče, je li istina što govore? Istina je, istina! Želiš reći da si se stvarno promijenio? Da ti povjerovati trebalo. Istina je, istina prava, tražim društvo, prijatelje, dosadilo mi je biti sam. Svima nam je dosta bježanja pred vukom. Aj tako je vrijeme, mislim, zar nije Božić, vrijeme praštanja i darivanja. Kad smo već kod darivanja, sve vas pozivam u našu kućicu, da zajedno dočekamo Božić. U dobrom društvu uvijek je veselije. Oho, gle čudnog i veselog društva. Ovo božićno vrijeme je stvarno pravi čuda. Bakica mi neće vjerovati kad joj budem pričala. Crve kapice, hajde ti s nama, pravimo božićnu zabavu. Vidiš, Vuče, da strašno bilo nije. Dobro se uvijek dobrim vraća. Poklon ćeš dobiti, Vuče, zaslužio si ga godine ove. Svima si nam pokazao da nikad nije kasno za kajanje. A vama, praščići i kozlići moji, poklon ću dati zbog velikog srca u koje čak i vuk može stati. Radio igru, patnje jednog vuka. Igrali Jana Stojko, Antun Puljić, Teo Patačko, Lucija Lisjak, Frida Horvat, Erin Kozar, Timon Kozar, Karlo Sekirnik, Klara Ferlin, Tena Grabar, Lana Stupar, Jan Mikac, Mati Antonović. Snimateljica Frida Horvat. Montaža Filmska skupina Osnovna škola Strahoninec. Voditelji Dijana Pasarić i Mario Kanižaj. Osnovna škola Strahoninec 2017.